Dobar dan, dragi učenici. Sve vas srdačno pozdravljam, nadam se da ste dobro i da ste spremni za nove izazove. Vi se danas nalazite na satu informatike, a moje ime je Ivan Grbavac. Ja ću vam danas pokazati na koji način možete koristiti program Bojanje 3D kako bi u njemu izradili zanimljive crteže te ih dodatno uredili. Odgojno-obrazovni ishodi koji ćemo ostvariti u današnjoj nastavnoj jedinici biti će sljedeći. Koristi se mogućnostima sustava za pohranjivanje i organizaciju datoteka. Osmišljava plan izrade digitalnog rada, izrađuje ga, pohranjuje u mapu digitalnih radova, e-portfolio i vrednuje ga. Upotrebljava multimedijske programe za ostvarivanje složenijih ideja u komunikacijskom ili suradničkom okruženju. Krenimo redom. Na samom početku prisjetit ćemo se nekih načina likovnog izražavanja. Ja sam siguran da su vam oni jako dobro poznati jer ste ih već radili na satu likovne kulture. Dakle, svoju likovnu kreativnost možemo izraziti na različite načine, a neki od njih su crtanje olovkom, bojicama, bojanje kistom ili bojama i preko fotografije. Također, preko računala možemo izrađivati zanimljive digitalne uratke preko kojih opet možemo na zanimljiv način pokazati i iskazati svoju likovnu kreativnost. Posebno su nam zanimljivi programi koji omogućuju izradu crteža i dodatno uređenje tih naših crteža. Neki od takvih programa su Paint ili bojanje, Adobe Photoshop Express te bojanje 3D. Upravo bojanje 3D je program koji ćemo danas pobliže upoznati. Bojanje 3D definiramo kao program operativnog sustava Windows koji je namijenjen za crtanje, bojanje, uređivanje crteža i slika. On sadrži brojne alate za izradu crteža, neke od njih ste možda već i upoznali kao što su olovke, kistovi, sprejevi, markeri preko drugih programa. Ali ono što daje posebnu dimenziju ovom programu je svakako umetanje gotovih 2D i 3D oblika. Također, vrijedno je spomenuti da od 2D oblika možemo na lak i jednostavan način izraditi 3D oblike. Možemo naš crtež dodatno urediti sa tekstom koji također može postati trodimenzionalan, možemo dodati naljepnice, ali i različite efekte. Na koji način izrađujemo crteže i kako izgledaju gotovi crteži u programu Bojanje 3D? To možda možemo najbolje vidjeti na ovoj ovdje slici. Dakle, na ovoj slici je vidljivo kako možemo izraditi zanimljivi uradak koji koristi i 2D i 3D oblike i ove neke alate koje smo već spomenuli. Na ovaj način možete maksimalno izraziti svoju kreativnost i ja sam siguran da ćete vi to i uspjeti u programu Bojanje 3D, te da ćete se hvaliti svojim uracima i prijateljima i obitelji i poznanicima. Kako pokrećemo program? Program možemo pokretati na više načina. Jedan od načina je tako da odaberemo izbornik Start i iz njega kliknemo mišem na ikonu programa. Na taj način pokrenut ćemo program Bojanje 3D i vidjeti njegove osnovne dijelove. Osnovni dijelovi su mu. Naslovna traka. U toj naslovnoj traci se nalazi naziv dokumenta u kojeg radimo, kao i naziv programa Bojanje 3D. Ispod naslovne trake nalazi se izbornik. Izbornik nam služi za pohranu dokumenata ili za otvaranje već postojećih slikovnih datoteka koje smo prethodno izradili. Također imamo i gumbe izbora galerije alata. Tu odabiremo jedan od ponuđenih alata koji želimo dodati na područje crtanja ili na platno. Možemo odabrati kistove, 2D oblike, 3D oblike, naljepnice, tekst ili neke dodatne efekte, a možemo koristiti 3D biblioteku sa već gotovim predlošcima 3D crteža. Nakon što smo odabrali neki od alata, dodatno ih možemo urediti preko okna s alatima gdje nam se nude mogućnosti da recimo promijenimo boju, promijenimo prozirnost ili da odaberemo neki od drugih dijelova tog alata. Također, ako želimo kopirati ili premjestiti dio crteža, biti će nam važna i traka odabira koja služi da odaberemo dio crteža koji želimo premjestiti ili da obrežemo neki dio crteža koji nam se ne sviđa kojeg bi željeli ukloniti sa našeg crteža. Što se tiče spremanja gotovih uradaka, važno je naglasiti da ih možemo spremiti ili kao gotove crteže ili kao projekte koje želimo nastaviti i uređivati. Ukoliko nismo završili naš crtež, tada ćemo ga spremiti kao projekt i onda ga ponovno možemo pokrenuti i nastaviti uređivati. Ukoliko smo završili naš crtež, snimit ćemo ga kao slikovnu datoteku u jednom od dobro poznatih slikovnih formata datoteka, kao što su PNG ili JPEG. Ali
Da ne bi previše duljili, mi ćemo i vidjeti na koji način možemo umetati 2D oblike, kako možemo umetati tekst i kako možemo umetati naljepnice, te izrađivati zanimljive crteže. U drugom dijelu ove lekcije ćete naučiti i na koji način možemo od 2D oblika kreirati 3D oblike ili kako možemo umetati neke gotove 3D oblike. Također, važna stvar kada pričamo o programu Bojan 3D je kopiranje i premještanje dijelova slike, jer na taj način možemo ubrzati postupak izrade crteža. Siguran sam da svatko od vas zna razliku između kopiranja i premještanja. Dakle, kada neki dio crteža kopiramo, on se nalazi i na starom mjestu gdje je bio, ali i na novom mjestu gdje smo ga zalijepili. Ukoliko ga premještamo, dakle ukoliko koristimo opciju izraži, tada će nam se taj dio crteža naći samo na novom mjestu gdje smo ga zalijepili, ali će se ukloniti sa stare lokacije. Od trenutka odabira dijela crteža kojeg želimo ili kopirati ili premjestiti, do trenutka lijepljenja, on se nalazi u jednom dijelu koji se zove međuspremnik. Također, za kopiranje, izrezivanje i lijepljenje možemo koristiti i neke tipke na tipkovnici. Recimo, kopirati možemo kombinacijom tipki CTRL i C. Izrezati možemo kombinacijom tipki CTRL i X, dok lijepljenje možemo izvršiti kombinacijom tipki CTRL i V. Naravno, prije kopiranja, izrezivanja ili lijepljenja treba nam uvijek biti odabran dio crteža kojeg želimo ili kopirati ili premjestiti. Da ne bi previše duljili, mi ćemo sada krenuti u sami program Bojanje 3D. Vidjet ćemo sve ovo što smo pričali. Kako pokrećemo program, kako možemo umetnuti neki 2D oblik, tekst ili naljepnicu, kako možemo kopirati ili premjestiti dio crteža, spremiti ga kao projekt, ponovno otvoriti, dovršiti i spremiti kao gotov crtež. Pa krenimo. Ja ću sada ugasiti prezentaciju i preko izbornika Start otvoriti program Bojanje 3D. Prilikom otvaranja vidljiva mi je pozdravna poruka, ali i opcija da odaberem novi projekt. Odabrat ću opciju Započnite novi projekt. Sada su mi vidljivi i dijelovi prozora koje smo već naučili. Vidljiva mi je i naslovna traka, izbornik, alati i dio gdje ćemo crtati. Želim umetnuti neki 2D oblik. Da bi umetnuo 2D oblik, iz alata odabirem 2D oblici, a sa desne strane iz okna alata moram odabrati oblik koji želim umetnuti. Ja ću ovaj put odabrati srce. Srce kreiram na platno na način da lijevi klikom kliknem na oblik kojeg želim dodati i prevučem do željene veličine. Nakon toga mogu dodatno urediti taj svoj umetnuti 2D oblik, dakle mogu mu mijenjati ili recimo boju obruba, ali mogu mijenjati i boju ispune. Evo ga. Umetnuti 2D oblik mogu rotirati, mijenjati mu veličinu, mogu ga zrcaliti i od njega mogu kreirati 3D oblike. 3D oblike ćemo raditi na idućem satu. Nakon što sam umetnuo željeni 2D oblik, želim umetnuti i tekst. Tekst ću umetnuti na način da odaberem alat za umetanje teksta, kliknem na mjesto početka pisanja i umetnem tekst po želji. Umetnuti tekst mogu oblikovati na način da ga označim i odaberem neku od opcija koje su mi potrebne. Ja ću promijeniti boju teksta, ali također ću i podebljati taj tekst. Smjestiti ću ga na željeno mjesto i završiti unos teksta. Naljepnice umećemo na način da odaberemo alat za naljepnice i imamo cijelu ponuđenu paletu naljepnica koje možemo umetati na svoj crtež. Ja ću odabrati sunce. Umetnut ću ga na način opet da lijevim klikom miša kliknem na mjesto početka unosa i povlačenjem dođem do željene veličine svoje naljepnice. Nakon toga potvrditi ću unos. Na ovaj način izradili smo jedan jednostavan crtež. Taj crtež želim sada pohraniti kao projekt kako bi ga mogao nastaviti uređivati drugi put. To radim na sljedeći način. Kliknem na izbornik,
Odaberem opciju spremi kao. Spremim to kao projekt programa Bojanje 3D. Dakle, u ovom trenutku ga ne spremam kao sliku, nego kao projekt programa Bojanje 3D. Zadam naziv i kliknem spremi u aplikaciji Bojanje 3D. Na ovaj način ja sam spremio svoj uradak kao projekt kojeg mogu nastaviti raditi. Da bi vidio kako nastavljam raditi na tom projektu, ja ću ugasiti sada privremeno svoj program i opet ću preko izbornika Start pokrenuti program Bojanje 3D, ali ovaj put neću odabrati opciju Novi projekt, nego želim otvoriti postojeći projekt. Dakle, kliknem na Otvori, prikažu mi se spremljeni projekti i odaberem na svoj projekt. Evo ga, projekt je učitan i spreman za daljnje korištenje. Ukoliko želim kopirati neki dio crteža, potrebno ga je prethodno odabrati. Kliknem na Odaberi i prevlačenjem miša preko objekta odabirem željeni objekt. Nakon što sam ga odabrao, desni klik miša, kopiraj i ponovno desni klik miša, zalijepi. Jeste zapamtili koje se kombinacije tipki na tipkovnici koriste za kopiranje i lijepljenje? Siguran sam da jeste. Dakle, kombinacija tipki CTRL-C je za kopiranje, dok je kombinacija tipki CTRL i V za lijepljenje. Gdje se nalazi objekt od trenutka označavanja i kopiranja do trenutka lijepljenja? Nalazi se u međuspremniku. Bravo! Vidite, kada kopiramo dio crteža, da on ostaje i na starom mjestu gdje je bio, ali i na novom mjestu gdje smo ga zalijepili. Ukoliko želim premjestiti neki dio crteža, izrezati ga i ponovno zalijepiti, tada ću koristiti opet opciju Odaberi, označiti dio crteža kojeg želim izrezati, desni klik i odabrati opciju Izreži. Desni klik zalijepi, ponovno smjestiti taj dio crteža na željeno mjesto i potvrditi unos. Na taj način dobio sam željeni crtež. Ukoliko želim umetnuti još neku, recimo, naljepnicu, ponavljam proceduru kao što smo naučili prethodno. Dakle, naljepnica, odaberem iz palete onu koju želim i prevlačenjem miša dođem do željene veličine te naljepnice. Nakon što sam izradio svoj crtež, potrebno ga je spremiti. Spremam ga preko izbornika, dakle izbornik, spremi kao, ali ovaj put ga neću spremiti kao projekt, nego kao gotov crtež. Odaberem slika, zadam naziv datoteke, neka mi ostane vježba. Također odaberem i mjesto spremanja, to će mi biti radna površina, format PNG i kliknem spremi. Na ovaj način ja sam kreirao svoju slikovnu datoteku koja se zove vježba. Siguran sam da je rad u programu Bojanje 3D zanimljiv i da ćete vi sami pokušati izraditi svoj crtež. Pa evo, onda nek vaš zadatak bude da sami isprobate mogućnosti programa Bojanje 3D na način da ga pokrenete i izradite crtež po želji koristeći alate i mogućnosti koji su prikazani u ovom videu. Nadam se da ste uživali, da lekcija nije bila teška i da ćete je sa zadovoljstvom odraditi. Pozdrav!